Završene su provjere kandidatkinje Borjane Krišto, koju je za predsjedavajuću savjeta ministara predložio HDZ BiH, a podršku je najavile sve stranke juče potpisanog partnerskog sporazuma. Već sljedeće sedmice na posebnoj sjednici predsjedništvo će odlučivati o imenovanju prve žene na čelu savjeta ministara. Ko bi sve mogao da čini kabinet Borjane Krišto, zvanično za sada je nepoznanica. Ipak, resori su preuzeti, a već se nezvanično govori i o kadrovskim rješenjima. Odlazeći ministri već pospremaju svoje kabinete, potencijalni zalet hvataju da u njih zasjednu, a oni koji ostaju lagodno čekaju smjenu vlasti. I ne govore mnogo o personalnom sastavu novog savjeta ministara. Dioba resora već je načelno dogovorena, 4 pripadaju Republici Srpskoj, kaže predsjednik SNSD-a. Kao i prošli put, oko te strukture vedano od ostaloga trebalo se dogovoriti. Ali će svakako on biti, znači Republika Srpska 4, a 6 pripada federaciji. Rasporedili smo ta neka mjesta. Srpskoj pripadaju resori financija, spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, bezbjednosti i ljudskih prava, s tim da će u ljudskim pravima brinuti neko iz reda ostalih, koga odabere SNSD zajedno sa osmorkom. Uz Borjanu Krišto kao kandidata za predsjedavajuću, HDZ BiH će imenovati ministre pravde i civilnih poslova, dok će osmorka da odlučuje ko će upravljati diplomatijom, sektorom odbrane i transporta. O budžetu i financijama, prema svemu sudeći, brinuće još aktuelni predsjedavajući savjeta Zoran Tegeltija. Staša Košarac jedan je od troje ministara iz starog saziva koji bi mogao da ostane i u novom. Preostalo dvoje su nezvanično HDZ-ovi kadrovi. Ankica Gudeljević u sektoru civilnih poslova i u Ministarstvu pravde Josip Grubeša, koji bi mogao da postane najdugovječniji BH ministar sa 3 mandata. Nemamo pojma ko će činiti, ko će popuniti, ko će predlagati, ko će zadužiti obavezu da delegira ljude. Dakle, to u našim pregovorima, kao i svaki put do sad, ima taj, to je završni čin. No, završni čin je, čini se na sceni, a Konaković, najozbiljniji kandidat za šefa BH diplomatije, sa teškim zadatkom da pospremi nered koji za sebe ostavlja gaf ministarka SDA Bisera Turković. Novi ministar odbrane mogao bi da bude potpredsjednik SDP-a i aktuelni poslanik u predstavničkom domu Zukan Helez. Ministarsku ponudu je primio, ali kaže još o njoj nije odlučio. Ako će u fotelju ministra transporta i komunikacija, trebalo bi da odluči ostatak stranaka okupljenih u osmorku. Za one koji ne ispune prohtjeve za ministarskim mjestima, ostaju utješna zamjenička. I njih je 10 u savjetu. 4 pripadaju, evo da prvo kažem, HDZ-u i partnerima, 3 pripadaju osmorki, a 3 pripadaju predstavnicima SNSD partnera. Evo, to je ugrubo, trebamo sjest i to lijepo protokolirati, onda ćete kad bude konačno znati koji resori i kako, da tim ne špekuliramo. Spekulacija ne bi trebalo da bude oko imenovanja predsjedavajuće savjeta ministara. 2 od 3 člana u predsjedništvu koje odlučuje većinom glasova pripadaju parlamentarnoj većini, pred koju će potom Borjana Krišto na verifikaciju. Ja vjerujem da će predsjedništvo 21.12. izabrati, da kažem, predsjedavajući vijeća ministara, gospođu Borjanu Krišto, onda bi mogli mi 22. imati izvanrednu sjednicu, najvjerovatnije, potvrditi to imenovanje i onda teku rokovi koji su planirani za vijeća ministara. Prvo prijedlog predsjedavajućoj kandidata za ministre i zamjenike, potom i njihova provjera u Centralnoj izbornoj komisiji SIPI, pa potvrda i tih imenovanja u parlamentu. I sve to u zakonskom roku od 35 dana. Akteri kažu i mnogo ranije, novi savjet ministara odmah posle nove godine, a to na fluidnoj BH političkoj sceni svakako nije bila praksa.